Čelništvo mjesnog odbora Tenja među najaktivnijima je na području grada Osijeka u nastojanjima povećanja životnog standarda za oko 7,5 tisuća žitelja tog prigradskog naselja. Upravo su u tijeku aktivnosti na uspostavljanju nove prometne regulative kojima će se znatno povećati sigurnost svih sudionika na prometnicama Tenje. Proteklih godina zajedničke i usklađene aktivnosti Gradske uprave grada Osijeka i vodstva njegovog mjesnog odbora Tenja iznjedrile su cijeli niz infrastrukturnih projekata koji sustavno povećavaju kvalitetu življenja u Tenji. Kako bi Tenja bila što poželjnije, ali i sigurnije odredište, vodstvo mjesnog odbora vrlo brzo je reagiralo na zahtjeve svojih sugrađana, posebice roditelja, da se poboljša prometna sigurnost na samom ulasku u ovo naselje s osječke strane. Moram reći da smo vrlo zadovoljni sa jednim sastankom koji smo imali sa gradonačelnikom prije nekoliko dana u gradskoj upravi, gdje smo uspjeli dogovoriti da se na ulazu u Tenje postavi semafor sa usporivačem prometa. To je bila inicijativa roditelja i mještana Tenje kroz jednu peticiju gdje je bio sporan jedan pješački prijelaz gdje se događalo puno nezgoda i evo na zadnjoj nezgodi je nastradalo jedno dijete, tako da moram reći da smo vrlo zadovoljni što evo radovi su počeli i u neko skoro vrijeme možemo očekivati dovršetak. Još veći zahvat na prometnoj infrastrukturi bit će obavljen na središnjem i najvećem raskrižju ulica Svete Ane i Vlatka Mačeka u Tenji, gdje je prvobitno bilo planirano izgraditi veliki kružni tok. Sa prometnom strukom smo ipak dogovorili da se ide u nekako drugačiju regulaciju prometa, da se uredi sami centar i da se prometno regulira tu promet na drugi način, postavljanjem nekakvih otoka, postavljanjem još jednog pješačkog prijelaza i uređenjem samog okoliša, znači samog centra Tenje. Vjerujem da će to dati jednu novu dimenziju izgleda samog mjesta, da će to dići jedan nivo i da će to biti i oku i ljudima drago da se evo u Tenju uloži u obnovu infrastrukture znatan dio sredstava. Znate li možda okvirno koliko bi to bilo investicija u ulaganje? Pa vjerujem da su oba dvije investicije zajedno preko pola milijuna kuna i nije loše i reći da će uskoro ići i asfaltiranje ulice Matije Vlačića. To je investicija koja će isto ići iz gradskog proračuna, a tiče se sanacije na izgradnji odvodnje, projekta Osijek. To je jedan dogovor sa gradom da se ne ide u parcijalnu sanaciju, nego da se ode u kompletu sanacija jedne cijele ulice. Pri završetku ljeta i ljetnih radova u Tenji se već dugi niz godina okreću organizaciji svoje već tradicionalne višednevne kulturno-tradicijske manifestacije. Ide jesen, ide u Tenju 13. po redu kulturno-tradicijska manifestacija Slavonija u jesen si zlatna. Od 1. do 3. rujna na igralištu kraj osnovne škole Tenja imat ćemo tu niz događanja, od natjecanja kuhanju čobanca, izbora najljepše djevojke, eko-etno sajma, revije, nošnji, mimohoda zaprega, konjanika i kudova, smotre folklora i naravno koncerti koji su vrlo bitni i ove godine najavljujemo evo s ponosom jedan veliki koncert gospodina Zvonka Bogdana. Sav prihod ostvaren od ulaznica tijekom manifestacije Slavonija u jesen si zlatna bit će uplaćen za obnovu klinike za pedijatriju Kliničkog bolničkog centra Osijek.